Dobar dan. Danas ću pokazati kako se skidaju svjetiljke fluorescentne, kako se remontuju. Naravno, ovo vrijedi slično i za sve ostale vrste svjetiljke. Ako ovoj svjetiljci premostimo prigušnicu i skinemo starter, ona postaje odličan nosač za lecije. Aldina. Aldina, dobro. Op, jasno. Op. Jasno. Malo da. Ja. Jesi odvrnuo? Jasno, godinu. Na Op. Da, ej, gotovo. Preuzmi kvrnu. Izvobu ćeš na kosu, moraš pravo. Jo. Evo, potiče ovo na Ovo su svjetiljke koje smo skinuli iz prostorije 4A, fluorescentne. Mislio sam ih remontovati, ugraditi u spornicu. Vidi se da je tu vrlo. Ovdje je sve tri su svjetlje, ovdje je vidljivo. Jedna prigušnica je, ova je pregorila. Evo izgleda svjetiljki nakon pranja. Puno su čišće, to je očigledno. Ova ovdje na drugoj lijevo, to je kada je gorilo ili je bilo veće grijanje iz nekog razloga. Možda je to ona gdje je pregorila prigušnica, pa druga. Uglavnom, još ćemo ih remontovat, ofarbat malo i zamijeniti vodič ako treba i ugraditi ponovo. Evo, ove smo svjetiljke što smo skinuli iz 4A malo ofarbali, sasvim drugačije izgledaju. Maltene ne mogu se prepoznati. Evo sad ćemo poslije farbanja pustiti u rad obje svjetiljke, koje ćemo šta će biti. Nije uključeno, ne, uvijek osigurač. Na 90. Treba starter. Još jedna. Sad ću uključiti. Sve tri rade. Ovo drugo isto. Rade svih pet. E sada polu ćemo postaviti nekako god da ova završi pauza u živo, odnosno na nastavak kad ćemo onda postaviti. A ovdje ću zamijeniti fluorescentne sijalice sa LED sijalicama. Evo ću da fluorescentnu svjetiljku napravim da bude LED svjetiljka. Uz pomoć na ove tri LED sijalice koje su iste dužine, naravno potpuno kao i fluorescentne. Čak su i staklene, prije su bile plastične. Znači, sijalicu naravno treba izvaditi. Sve startere treba izvaditi.
žigošnicu treba premostiti, znači kad ako se radi na plafonu ne mora se skidati, ovdje ću ja skinuti, skinut ću i grlo od ostatka i on se ne mora skidati, ako radim na plafonu ne moram uopšte skidati žetiljku, samo izvod prilučnost. Skinut izvod i starter i tijelica će da rad, znači ovdje vam hvala priča, treba spojiti za jedno, jedno. I to bi trebalo da radi. Ja ću sad. Jednu sam zamijenio svjetli, kod ove ima problem jer je ovo treba sad premostiti, a ovdje idu dva vodiča već iz jednog. Evo, kad sam skinuo ove priušice i grla za starter, pojavilo se ovih dosta kratkih vodiča, znači veze između grla i priušnica i ovih grla za sijalicu. Pa sam uvidio da je puno bolje sada dovesti na jednu stranu nulu, onaj već ovdje na dva grla, odnosno na tri grla dovedena nula, ove izvaditi i tamo odvesti fazu. I da podam ovdje će biti samo jedan vodič, sve ću ove vodiče prešno poskidati. Ovdje sam nešto povadio ovih vodiča koji mi ne trebaju više. Po staroj mašini kad je bilo, znači kad su bile fluorescentne sijalice, svaka je sijalica dobijala nulu, ovdje su premoštene, znači to ću sad ostaviti, a ovo što ide na ono tam grlo ću taj vodič izvaditi. Znači, njega ću izvaditi, a ovdje ništa neće doći naravno, znači dovoljno je na jedno. I to ću vratiti. Sasvim drugačije izgleda. Ovdje sad znači, treba napraviti briksnicu za fazu i odvesti na fazu direktno na rednu stezarku. Isto to ću raditi s ovima svima. Ovdje ćemo dovesti fazni vodič, evo našao sam jedan malo duži, njega ću na
Jedno grlo. Uvod. To je to. A, evo mogu se ovoga odvesti njega. Znači čak njega mogu iskoristiti za sve. O, sad ćemo odvesti na jedno. A sa druge, evo na ovoga. Dužinu spravo cijevi, to je to, a ovaj ćemo ovam, ova obrza skinuti i to je to. Sve radi. Znači, zamijenili smo. Dobili smo da imamo sada LED rasvjetu. Ovdje smo imali fluorescentnu, ovdje je bilo 150 W. Ovo je jedna 18, znači 54 W. Neko smeta. Halo, ko smeta? Evo, igramo se, snimamo filmove i to. Hajde, hajde, jesu se probudili? Eto me, hajde. Hajde, vidimo se. E, eto, kamere, tu je tu. Sad bi trebao još da snimim, da mi izmjerim snagu, ali to ćemo možda sutra, ništa danas. Ostalo je još da izmjerim snagu fluorescentne svjetiljke i LED svjetiljke sa tri cijevi, pa ću to da uradim. Veoma jednostavno, znači pomoću vatmetra, digitalno, znači na krajnje ide, dolazi napon, a na unutrašnje će trošilo. Trošilo će nam prvo biti fluorescentna svjetiljka. Uključit ćemo. I evo vidjet ćemo, snaga je 131 W. Eto. Uglavnom, računam nekako da je 50 W jedna sijalica, znači ovdje je malo manja, evo se malo porasla, možda je i instrumentu treba da se malo vremena da se ugrije, evo snaga raste.
135, to je tu negdje, 135, tu ćemo prestati. I stavit ću sada svjetiljku sa lecijalcama, 18 vati, znači 18 puta 3, 54, vidjet ćemo koliko će da bude. 48. Dobro, evo ovdje, ova, sad ćemo u firmu, nisam ništa da otvaram. 18 vati sijalca i evo šeme koja kaže, ovdje sam rekao, znači na jednu stranu dolazi neutralni, odnosno nulti, a na drugu fazni vodič i uglavnom tu mnogo šta piše, 20.000 sati. To je bilo to, znači osim uštede u energiji, ova svjetiljka je daleko, daleko lakša od ove, nema tri prigušnice, ja vjerujem da je, mislim da je ova lakša, da, možda preko kilograma do 2 kilograma, puno lakša, jer nema ovih magnetnih prigušnica, to nema nikakvih. To je bilo sve, doviđenja.